Da li je sporno moliti Allaha da nas zbliži e, s nekom osobom koja nas se sviđa e, s ciljem braka? E, u svakom slučaju, kazali su islamski da nema smetni da čovjek u svojoj dovi moli Allaha da mu olakša da oženi određenu osobu. Ali insan bi trebao da se malo izdigne iznad toga pa da moli Allaha da mu podari ono što je za njega dobro. Mi u datom momentu određenu osobu vidimo i njena vanština mislimo da je to nešto što je za nas. Zato je došlo istu, u istihari, kada se klanja istihara, da čovjek moli, o gospodaru, molim te iz tvoga znanja. Ako je ovo dobro za mene i moj dunjalk i ahiret, to mi olakšaj. Ako je zlo za mene i moj ahiret i dunjalk, to uh, od mene. Pa insan, znači, prioritetnije je da moli Allaha te bar da mu podari ono što je za njega dobro ili da ga moli da kaže gospodaru ako je Hair za mene da sa tom djevojkom stupim znači u brak onda mi to i olakšaj